Nalazimo se na Venecijanskom bijenalu, izložba Svetlane Kane-Radević, jedne od najboljih arhitekata tog perioda, inače ne i tekako bogate i dobre epohe za našu državu, za naš grad. I veliko, da kažem, ostavila nam je veliko bogatstvo svojim stvaralaštvom koji možemo ovdje i da vidimo. To je na jedan vrlo lijep način prezentovano ovdje. Tu su njeni crteži koji tekako imaju čar i dušu, nešto što je odavno već izumrlo, nažalost, to neko slobodoručno crtanje, tako da je prelijepo biti ovdje i vidjeti to. Stoga je i lijepo što će ostali ljudi, svi koji posjete bijenale, a velika je posjećenost već i ovoga prvog dana paviljona, i tekako moći da osjećate i da vide, s obzirom na to da se malo cijeli koncept odavno preselio u digitalni, pa je ovo nekako vjerojatno malo i osvježavajuće. Glavni grad kao partner na ovom projektu, sad imamo i taj, evo trenutno se nalazimo ispred autobuske stanice, projekta autobuske stanice u Podgorici, gdje smo i raspisali konkurs za projekat uređenja trga golotočkih žrtava, koji se upravo tangira, i ajde da kažem da je to mora biti sastavni dio jednog takvog javnog objekta. Tako da i na taj način grad pokazuje respekt prema njenom dijelu koji nam je ostavila.